Posljednje minute u današnjoj panorami Zagrebačke županije rezervirali smo za općinu Luka. U sklopu projekta modernizacije i elektrifikacije željezničke pruge Zaprešić-Zabok, vrijednog 615 milijuna kuna, pri kraju su radovi na rekonstrukciji i izgradnji željezničkog kolodvora Luka. Završetak projekta planiran je do kraja godine. Rekonstrukcijom pruge skratit će se putovanje popularnog zagorskog cuga, a putnici će dobiti prekrasni željeznički kolodvor sa dva perona povezana pothodnikom, nadstrešnicom i kolodvorskom zgradom te parkiralištima. Da, sad se nalazimo na željezničkoj stanici Luka, koja je u sklopu evropskog projekta modernizacije, to jest elektrifikacije pruge Zabok-Zaprešić, evropskim fondovima i sredstvima HŽ infrastrukture, to jest države, dignuta na jedan daleko veći nivo i sad ćemo mi biti puno bolje povezani sa gradom Zagrebom. Čini mi se da nekakvih pol sata će trajati ovog put od Luke do centra Zagreba. Ovime što je do sada napravljeno, oduševljen je i načelnik općine Luka Darko Kralj. Da, mislim da taj standard stvarno nadilazi standarde Hrvatske, ali mi se s tim ponosimo i drago nam je i bolje da je tak nego da nije. Do sada je vlak 14 puta dnevno povezivao Luku sa gradom Zaprešićem, odnosno Zagrebom, no osim vlakom općina je odlično povezana sa Zaprešićem, odnosno dalje Zagrebom i Zetovim autobusnim linijama. Mi plaćamo godišnje po novom izračunu 520 tisuća kuna Zetu za vožnju kroz našu općinu. To je za nas puno, ali za naše mještane je to vrlo bitno i teško sad reći mi ili Zet da jedno bez drugoga ne bi mogli, ali velika je to pomoć i mislim da je to standard koji ljudi naši zaslužuju. Znači mi imamo dnevno 18 polazaka prema Zaprešiću, to jest prema gradu Zagrebu. Pa i u odnosu na druga mjesta mi smo u prednosti jezda da mi plaćamo dosta iz općine, ali 5 kuna pol sata da je to fair i poštena cijena, nek samo ostane. I mi navijamo da što jedno vrijeme ostane, ljudima je to velika pomoć. Ljudi su vezani uz grad Zaprešić, pogotovo stari ljudi koji moraju ići na neke terapije, obavljati si poslove na policiji, katastru, gruntovna. Znači, vrlo lako je dostupno uz čisto mali trošak grad. Dobra prometna povezanost vlakom i Zetom puno znači za nešto više od 1300 stanovnika općine Luka i njihov daljnji ostanak u rodnom kraju, a možda čak potakne i interes za dolazak novih gospodarstvenika i stanovnika, kaže načelnik općine Darko Kralj. Upravo zbog ostanka mladih obitelji u općini važna je i osnovna škola. Ova stara dosta je stradala u potresu, no uskoro počinje gradnja nove. Pa osnovna škola u Luki je stradala dosta, ali moram reći da je i sve to uređeno, popravljeno po standardima kako mora biti. Znači, županija kao osnivač osnovne škole Luka je poslala stručne ljude, statičare, koji su pregledali školu i napravili plan sanacije. Pošto je to bilo dosta, je to zgrada stara 110 godina, ko nama laicima se to zgledalo da je to dosta stradalo, pa smo zamolili župana koji je odlučio poslati još jednu ekspertizu. Došli su tri statičara i koji su pregledali školu od temelja do krova i isto su donesli zaključak da je škola sposobna normalno uz popravak za rad. I potpuno isti nalaz je bilo od prve komisije i druge. Na veliko veselje svih stanovnika općine Luka uskoro će započeti rekonstrukcija, odnosno gradnja nove škole. Što će to značiti i u kojem je sada fazi projekt? Ovih dana očekujemo početak gradnje nove škole. Tu moram spomenuti rekonstrukciju. Nekad bismo imali projekat za rekonstrukciju te stare škole i dogradnje 4 učionice i izgradnje dvorane. A smo mi uz podršku župana napravili nove projekte, tako da smo odvojili potpuno školu staru
od nove. Tako da ćemo dole imati 8 razreda, ne 7 kako je bilo planirano, kabinete. Znači sve škola najmodernija u ovom trenutku kako može biti. Ne? Natječaje su prošli, firma MDK iz Velikog Trgovišća je dobila ovoga natječaj, oko 14 milijuna kuna plus PDV i čekamo početak radova s veseljem. Čija su to sredstva? To su sredstva Zagrebačke županije na kojima se zahvaljujemo. Mislim, opet malo se moramo pohvaliti da su nam uskočili u svakom pogledu, da čak da su nam i platili i projekte. I sam načelnik općine bio je učenik ove škole i jako dobro zna što ona znači za stanovnike općine. Bila je i moja mama, i moj tata, i moj deda, i moja baka, tako da evo, ja sam i moje djeca, znači 4 generacije smo tu i evo smo uspjeli nakon 110 godina starosti ove škole da ide i nova škola. Koliko ima trenutno učenika? Pa čini mi se oko 120. 8 odjeljenja, tako da recimo bude jednosmjenski rad i normalno da će imati djeca puno bolje uvjete i da će biti veliki dobitak za naše malo mjesto. Sportska dvorana je već izgrađena odavno? Da, to smo izgradili prije 6 godina, isto uz veliku pomoć županije, ali to je i država bila uskočila sa 70% vrijednosti dvorane, znači oko 3,5 milijuna kuna, a dvorana je koštala 7 milijuna, znači ostala sredstva je dala županija i općina Luka. Što će biti sa ovom postojećom zgradom škole? Pa mislim da bi to isto bilo jedan veliki dobitak za općinu ovoga Luka. Mi smo morali kod pisanja projekata za novu školu dati nekakva svoja razmišljena što sa ovom postojećom zgradom. Ona je vlasništvo županije i onda smo mi normalno napisali da bi ona jako dobro došla u općini, pošto mi nemamo baš velikih zgrada, nekakvih za udruge, za ovo, tako da bi ta zgrada nam ostala na uporabu za općinske potrebe, primjer za udrugu umirovljenika, za nekakvu čitaonicu, imamo udrugu fotofilm video amateri Luke, koje isto nemaju adekvatan prostor, a vrlo su aktivni, taekwondo klub, koji recimo imamo dvoranu, a u njima je problem jer oni imaju specifične treninge, oni moraju stalno nositi te svoje rekvizite, onda je to problematično. Kad bi imali jednu svoju učionicu, oni bi bili s tim jako zadovoljni. Pa evo, nadamo se da bi država nam izašla u susret i da ćemo mi dobiti tu školu. Je to trošak bude, ali mi se čini uz nekakve euro fondove da se bude dalo to obnoviti lijepo. U lijepo uređenom centru Luke, o kojem svi brinu. Imamo naš komunalnog radnika i moram reći da i naše cure iz općine koji put popodne, većinom petak, si uzmu par sati vremena pa da malo to pomognu oko uređenja cvijeća i travice i tako. Evo. Načelnik općine upoznaje nas i s planom rekonstrukcije i dogradnje nogostupa. Pa evo, mi smo nakon par godina krenuli u izgradnju produžetka nogostupa kroz općinu Luka, tako da smo odlučili prema Žajincima ići do, mi se zovemo Sukserov brijeg, to je cirka negdje oko 600-700 metara nogostupa, a prema Pluski, prema Krajiškoj Vesi, isto je oko 400-500 metara do skretanja prema groblju. Tako da to je bilo u planu ove godine riješiti, ali to je investicija dosta velika, čak puno više nek se mi nadali, jer je poskupilo sve, danas je građevinski dizavati su dosta otišli gore. Tako da to ćemo znači koliko? To znači da ćemo morati zamoliti opet županiju da nam sufinancira. A iznos je? Pri kraju smo projektiranja, preko 2 milijuna bude sigurno. Zaključio je na kraju načelnik općine Luka Darko Kralj. Poštovani gledatelji Panorame Zagrebačke županije, to bi bilo sve za danas.